Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta kripta i blockchaina. Dobrodošli u Cryptoverse. Kripto tržište generalno nastavlja bilježiti dobitke od početka godine, a Bitcoin se ovaj tjedan približio cijeni od $98.000. Ponovni skok iznad one psihološki važne razine od 100K, tako još uvijek ostaje samo želja, no čini se da je samo pitanje dana kada će se ona ispuniti. Možda bi se taj proboj i bio dogodio da nije došlo do još jednog odgađanja donošenja ključnog kripto zakona u SAD-u, naravno Clarity-a, što jest izazvalo strah investitora da bi taj akt mogao izostati ove godine. Naime, iako je tek početak 2026. činjenica je da je financiranje vlade Sjedinjenih država dogovoreno do kraja mjeseca, nakon čega bi, ako ne dođe do dogovora demokrata i republikanaca, ponovno moglo doći do shutdowna, odnosno gašenja i paralize kompletnog državnog aparata. A ne treba zaboraviti ni da vrlo skoro kreću pripreme za međuizbore, odnosno midterms u SAD-u, u kojima bi demokrati trebali preuzeti zakonodavnu vlast, dakle zastupnički dom i senat, i u novoj konstelaciji snaga imati puno veći utjecaj na sadržaj zakona. No, unatoč tome, iz kripto industrije su i dalje optimistični da se Clarity može izglasati u bliskoj budućnosti, što je vrlo bitno za izvedbu digitalne imovine. A mi danas između ostaloga donosimo. ETF-ovi gutaju više Bitcoina nego što ga se izrudali. Jesu li prodavači napokon iscrpljeni? Borba bikova i medvjeda se zaoštrava. BTC na 100K ili povratak na $90.000. Ko će pobijediti? Vodeći kripto će slijediti putanju zlata. Analitičari tvrde parabola tek dolazi. Strategy kupuje Bitcoin kao da sutra ne postoji. Glasanje o ključnom zakonu o digitalnoj imovini ponovno odgođeno. Altcoini čekaju Clarity zakon kako bi izašli iz sjene BTC-a. Dejan Rogulja u svojoj analizi otkriva koje cijene Bitcoin treba braniti kako bi ostali bullish, a Vedran Mijatović donosi pregled mogućih novih hitova iz segmenta privacy tokena. I tako će političke snage, prije svega u SAD-u, vjerojatno igrati ključnu ulogu u definiranju izgleda Bitcoina, ali i ostatka kripto tržišta za 2026. godinu i svojim odlukama diktirati obrasce sada nad retailom potpuno dominantne institucionalne potražnje. Drugim riječima, ETF-ovi ostaju strukturna podrška cijenama, no razvoj politika diktirat će institucionalno razmišljanje i prema tome tu istu potražnju. A u međuvremenu, dok se čeka legislativna jasnoća preko bare, na terenu traje velika borba bikova i medvjeda koja bi u kratkom roku mogla odrediti smjer kretanja kripto tržišta. Sukladno tome, Bitcoin se u proteklih 7 dana kretao u prilično širokom cjenovnom rasponu između 90 pa sve do $97.500. A vodeći kripto u trenu snimanja ove emisije ruke mijenja nešto ispod $95.000. Hoće li sljedeći tjedan uspjeti premašiti 100K, je li vjerojatniji zaron na $90.000 ili je na redu konsolidacija i bočno kretanje, to je kao i uvijek prvenstveno stvar osobne interpretacije i izbora, uvjetno rečeno, svog tabora. No ono što je fakat jest da je Bitcoin u proteklih 7 dana prilično snažno rastao, pa period hlađenja nikako nije neuobičajen ili neočekivan kako bi se ponovno počeo graditi zamah prema gore. I dok neki na društvenim mrežama, s obzirom na neuspjeh u probijanju te cjenovne razine od $100.000, već predviđaju povratak u medvjeđe tržište, koje je, prema tim teorijama, još uvijek u ranoj fazi, s druge strane veliki broj analitičara primjećuje da je trenutni proboj i dalje savršeno održiv ako se BTC uspije zadržati iznad 94K. Cijena vodećeg kripta je porasla 10% od početka godine, prvenstveno na krilima priljeva spot ETF-ova, koji su ovaj tjedan, zaključno s četvrtkom, zabilježili 4 uzastopna dana pozitivnih tokova, teških ukupno više od $1,8 milijardi, pri čemu su oni od utorka i srijede, dakle od 750 i 840 milijuna dolara, bili najviši jednodnevni priljevi od početka 10. mjeseca prošle godine.
I upravo nastavak ovog trenda mnogi vide ključem daljnjeg rasta. Prema Bitwiseovom prvom čovjeku za investicije, Mattu Huganu, cijena Bitcoina će postati parabolična ako potražnja za ETF-ovima dugoročno potraje. Hugan tu vuče paralelu sa zlatom, navodeći da popularna priča da je cijena plemenitog metala u 2025. porasla 65%, jer su kupnje središnjih banaka narušile ravnotežu ponude i potražnje, nije sasvim točna, ili barem ne potpuna. Naime, on ističe da su akvizicije centralnih banaka naglo porasle već 2022. s otprilike 500 na 1000 tona i ostale konzistentne do danas. Ipak, zlato je poraslo za 2% u 2022., 13% u 2023. i 27% u 2024. Tek je 2025. cijena postala parabolična. Razlog je prema Huganu to što su u prvih nekoliko godina potražnju središnjih banaka zadovoljavali oni koji su bili spremni prodati svoje rezerve. Ali na kraju su prodavači ostali bez zaliha. I kako je potražnja ostala velika, cijene su porasle. Ista stvar se događa s Bitcoinom i ETF-ovima. Otkad su se ETF-ovi pojavili u siječnju 2024. oni kupuju više od 100% nove ponude Bitcoina. Ali cijena nije postala parabolična jer su postojeći vlasnici bili spremni prodati. A ako potražnja za ETF-ovima ostane, a mislim da hoće, na kraju će i ovi prodavači ostati bez zaliha, zaključuje Hugan, aludirajući da će BTC slijediti parabolični rast zlata. Inače, cijena je plemenitog metala ovaj tjedan nastavila rasti i postigla novi rekord iznad $4000 po unci i ne pokazuje znakove usporavanja. No, da se vratimo Bitcoinu. Dodatni snažan pritisak sa strane potražnje dolazi od njegovih trezorskih kompanija iliti datova. Prema podacima Glassnoda, javne i privatne tvrtke dodale su neto 260.000 BTC-ova svojim bilancama u posljednjih 6 mjeseci. U istom razdoblju, rudari Bitcoina proizveli su otprilike 82.000 komada. Ovaj jaz sugerira da su samo korporativni kupci apsorbirali više od 3 puta više od nove ponude BTC-a koja je ušla na tržište. A većinu korporativnih Bitcoin udjela drži naravno Strategy sa 687.410 BTC-ova ili otprilike 60% svih Bitcoina koje drže javne i privatne tvrtke. A kompanija Michaela Saylora ovu je godinu počela kupovati kao da sutra ne postoji. Ovaj su tjedan iz Strategy objavili kako su stekli novih 13.627 BTC-ova za otprilike 1,25 milijardi dolara. Radi se o najvećoj tjednoj kupnji od 7. mjeseca prošle godine. Kupnja dolazi nekoliko dana nakon što je MSCI, glavni pružatelj burzovnih indeksa, potvrdio da će Strategy ostati u njegovim globalnim indeksima. A BTC bi, dakle, ako se priljevi ETF-ova nastave, sljedeći tjedan mogao pokušati preskočiti granicu od 100K nakon što je pao ispod nje 13.11. prošle godine. Ako mu to pođe za rukom, moglo bi doći do novog uzbuđenja na tržištu, do novog FOMO-a. Zanimljivo, prema analitičkoj platformi Sentiment, komentari o Bitcoinu na društvenim mrežama postali su sve negativniji kako su cijene ovog tjedna porasle. S obzirom na to da se tržišta obično kreću u suprotnom smjeru od raspoloženja u maloprodaji, upravo taj najveći pad viđen u 10 dana mogao bi potaknuti BTC na ponovni posjet iznad $100.000. Naime, kako ističu iz Sentimenta, povijesno gledano, medveđe raspoloženje maloprodaje obično je bikovski signal za cijenu Bitcoina. A i na tržištima predviđanja sve je više onih uvjerenih da vodeći kripto ide iznad 100K ovaj mjesec. Trenutno su na Polymarketu šanse za takav ishod više od 70%. Što se pak raspoloženja među kriptoinvestitorima tiče, indeks straha i pohlepe pokazuje da je ono trenutno u neutralnoj zoni. No svakako je bitno primijetiti da je u četvrtak zabilježen izlet u zonu pohlepe i to prvi puta od rekordnih likvidacija iz listopada, teških više od 19 milijardi dolara, koje su dobar dio investitora na par mjeseci otjerale od kripta. S makro strane, tržište s nestrpljenjem iščekuje poticaje rizičnoj imovini u obliku injekcija ekonomske likvidnosti federalnih rezervi i daljnjih smanjenja kamata, koja bi dodatno erodirala vrijednost fiat valute, u ovom slučaju dolara.
To bi, mišljenje dobrog dijela analitičara, moglo potaknuti preusmjeravanje fokusa na digitalnu imovinu sa sada dominantnih aseta poput spomenutog zlata. No prema svemu sudeći, rezanja kamata na sljedećem sastanku Feda 28.1. neće biti, što pokazuje i Fed voćalac CME grupe. Čak 95% tržišnih aktera očekuje ostanak stopa u rasponu od 3,5 do 3,75%. I to unatoč tome što je indeks potrošačkih cijena u SAD-u ili CPI za 12. mjesec 2025. iznosio 2,7%, što je identično brojci iz studenog. Dakle, rasta CPI inflacije nema. No, s druge strane, rasla je PPI inflacija za 11. mjesec. Radi nedavnog shutdowna odgođeni, odnosno zakašnjeli podaci, pokazali su da je PPI ili indeks proizvođačkih cijena skočio na 3% sa 2,8% u 10. mjesecu. PPI za 12. mjesec pak trebao bi biti objavljen 31. Još jedan argument Fedu da ne spušta kamate jest i objava Ministarstva rada da je broj zahtjeva za naknadu za nezaposlenost za tjedan koji je završio 10.12. iznosio 198.000, što signalizira oporavak na tržištu rada i ujedno označava najnižu razinu od 11. mjeseca. Spomenimo i da se predsjednik federalnih rezervi Jerome Powell nalazi u središtu istrage Ministarstva pravosuđa zbog obnove sjedišta Feda vrijedne astronomskih $2,5 milijarde, što ga je potaknulo da objavi rijetku video izjavu u kojoj brani neovisnost središnje banke. Powell je sugerirao da je istraga politički motivirana i proizlazi iz činjenice da federalne rezerve određuju kamatne stope na temelju dokaza i ekonomskih uvjeta, a ne preferencija Bijele kuće iz koje se zahtjeva snažno i kontinuirano rezanje kamata. Drugim riječima, prema Powellu, na djelu je politički pritisak i zastrašivanje kako bi ga se prisililo da radi ono što mu se kaže. Dakle, reže kamate i printa novac. A Bitcoin je stvoren upravo kao protuteža tome. Pritisci su suvišni jer je printanje nemoguće. Bitcoin je definiran kodom i nikada ga neće biti više od 21 milijun. A uz otpornost na inflaciju, tu je i ono svojstvo otpornosti na cenzuru. Pa tako stižu vijesti da je BTC postao element otpora u Iranu, pružajući likvidnost u sve ograničenijem ekonomskom okruženju. Iz analitičke kuće Chainalysis navode kako je korištenje kripta u Iranu naglo poraslo, te da sve veći broj Iranaca kupuje Bitcoin kako bi sačuvali vrijednost usred nestabilnosti. Chainalysis je primijetio i da se iranska vlada također okrenula kriptovalutama, pri čemu su adrese povezane s korpusom Islamske revolucionarne garde primile ukupno više od $3 milijarde. I dok bi neki to mogli promatrati kroz negativnu prizmu, opet treba istaknuti da Bitcoin nije tu kako bi se financirao terorizam ili negativni akteri, već taj potpuno demokratizirani monetarni alat može koristiti baš svatko. Pa tako recimo i Bjelorusija. Napredni režim tamošnjeg diktatora Aleksandra Lukašenka donio je uredbu koja će dodatno potaknuti prihvaćanje kriptovaluta u zemlji. Uredba se usredotočuje na kriptobanke koje će moći integrirati digitalnu imovinu u tradicionalne financije. U priopćenju se između ostaloga navodi da je cilj tog poteza jačanje imidža zemlje kao lidera u financijskim IT tehnologijama. Zvuči u najmanju ruku apsurdno. A onaj pravi lider, kao što rekoh uvodno, i dalje odgađa donošenje svog krovnog, svog ključnog kriptozakona. Napori Senata da donese američka pravila o kriptovalutama naišli su na još jednu prepreku nakon što je Odbor za bankarstvo odgodio usvajanje zakona koji oblikuje industriju i to nakon ranije odgode Odbora za poljoprivredu i time produžio neizvjesnost oko vremenskog okvira donošenja zakona o strukturi kriptotržišta znanog kao Clarity. U srijedu navečer, predsjednik Odbora za bankarstvo Senata, Tim Scott, izdao je izjavu u kojoj je rekao da je razgovarao s čelnicima kriptoindustrije, financijskog sektora i obje stranke u Kongresu, potvrđujući da se pregovori nastavljaju u dobroj vjeri. Prijedlog zakona ima za cilj definirati regulatornu nadležnost za kriptovalute između Komisije za vrijednosne papire i burzu te Komisije za trgovanje robnim terminskim ugovorima, odnosno između SEC-a i CFTC-a, kao i uspostaviti savezni okvir za nadzor tržišta digitalne imovine.
Ako i kada se usvoji, to bi bio prvi sveobuhvatni savezni zakon koji kodificira strukturu kriptotržišta, zamjenjujući time oslanjanje na regulatorne smjernice i sudske sporove. Također bi značajno preoblikovao obveze usklađenosti za burze, izdavatelje stabilnih kriptovaluta i DeFi platforme. Do ove točke došlo je nakon mjeseci ozbiljnih dvostranačkih pregovora i stvarnog doprinosa inovatora, investitora i tijela za provedbu zakona, rekao je Scott. Potez bankarskog odbora slijedi nakon spomenute ranije odluke Senatskog odbora za poljoprivredu da odgodi donošenje svog nacrta do kraja siječnja, nakon što je taj odbor rekao da mu je potrebno više vremena za pregled zakona. Naime, pojašnjenja radi, prijedlog zakona spada u nadležnost oba odbora jer dijeli nadzor nad kriptotržištima između SEC-a koji odgovara Odboru za bankarstvo i CFTC-a koji nadzire Odbor za poljoprivredu. A kada bude usvojen, zakon bi se mogao pokazati velikim plusom ne samo za Bitcoin, već i za šire kriptotržište, posebice za altcoine. Treba spomenuti kako je u srijedu najveća američka kriptoburza Coinbase povukla svoju podršku zakonu u sadašnjem obliku. Izvršni direktor Brian Armstrong objavio je na X-u da ima mnogo razloga protiv ovog prijedloga zakona, uključujući između ostalog de facto zabranu tokeniziranih dionica, potom DeFi zabrane koje vladi daju neograničen pristup financijskim zapisima i uklanjaju pravo na privatnost, eroziju autoriteta CFTC-a, gušenje inovacija i podređivanje SEC-u. Potom su tu amandmani koji bi ubili nagrade za stabilne kriptovalute, dopuštajući bankama da zabrane svoju konkurenciju. Radije bismo nikakav prijedlog zakona, nego loš prijedlog zakona. Nadamo se da ćemo svi doći do boljeg nacrta. Nastavit ćemo se boriti za sve Amerikance i za ekonomske slobode. Kriptovalute treba tretirati ravnopravno sa ostatkom financijskih usluga kako bismo mogli izgraditi ovu industriju na siguran i pouzdan način, zaključuje Armstrong. Tu treba reći da banke doista vrše snažan pritisak na zakonodavce, pri čemu je nezadovoljstvo bankarske industrije stablecoinima doseglo vrhunac ovog tjedna. Naime, iz Bank of America upozorili su da bi do $6 bilijuna depozita moglo napustiti bankarski sustav ako se dopusti isplata kamata na držanje stablecoina. Poruka je jednostavna. Ako stablecoini nude prinos, banke gube prednost. Deponenti bi mogli odabrati zaradu od 4% na lancu umjesto od 0,1% na štednom računu. Ta bi promjena prisilila velike banke da posuđuju od Feda po tržišnim kamatnim stopama umjesto da žive od neaktivnih depozita svojih klijenata. Dakle, banke snažno lobiraju da nacrt Clarity-a sada uključuje zabranu kamata za puko držanje stablecoina, što je potez predstavljen kao zaštita potrošača, a kritičari tvrde da samo podupire nefunkcionalni bankarski model. Konkretno, pasivni prinos bio bi zabranjen, ali bi staking i nagrade za likvidnost i dalje mogle biti dopuštene. Sve u svemu čini se kako Clarity i više od nesporazuma između demokrata i republikanaca radi kriptomakinacija sadašnjeg predsjednika, poput izdavanja vlastitog mima ili obiteljskog stablecoina, koči sukob divova. S jedne strane do sada neprikosnovene bankarske industrije, a s druge sve snažnijeg kriptosektora, čija lobistička tijela sada imaju proračun veći od $100 milijuna. A nemojmo zaboraviti, međuizbori sve su bliže. I dok senatorica Cynthia Lummis, predsjednica pododbora za kriptovalute, na X-u piše da su svi još uvijek za pregovaračkim stolom, odgoda pokazuje da su zakonodavci zabrinuti da bi se zakon o kriptotržištu mogao zaustaviti bez snažne podrške demokratskih senatora. Dakle, preuranjeno usvajanje nacrta zakona moglo bi povećati rizik od njegovog neuspjeha nakon što dođe do Senata. A kao što je spomenuto, Clarity bi najviše mogao koristiti altovima, njihovim stavljanjem u istu kategoriju s BTC-om i Etherom, čime bi se oni učinkovito izuzeli od definiranja kao vrijednosni papiri. Barem oni projekti koji imaju utility. A ako je riječ o onima koji to nemaju, onda moramo spomenuti ovotjedni apsolutni hit u vidu meme tokena bivšeg gradonačelnika New Yorka Erika Adamsa. Eric Adams je tako lansirao NYC token koji je, kako je sam izjavio, između ostaloga trebao generirati prihode za borbu protiv antisemitizma i antiamerikanizma i istovremeno pružati obrazovne resurse siromašnim zajednicama grada. Što god to značilo.
No prihodi su očito generirani za nečiju tuđu korist, jer je token skočio na $600 milijuna tržišne kapitalizacije, da bi se potom urušio na nekoliko desetaka milijuna usred povlačenja likvidnosti od strane novčanika povezanih sa stvaranjem tokena. Adams, pogađate, o tome ništa ne zna i kaže da njegov tim nije prodao ni jedan NYC token, te da on nije osobno profitirao. I dok Adamsov token tone u zaborav, oni su najveći altovi imali prilično dobar tjedan. Ether je rastao 5,3% na krilima odlične izvedbe svojih spot ETF-ova, ali i zahvaljujući nastavku gomilanja od strane njegove najveće trezorske kompanije, naravno Bitmaina. Bitmain je ovaj tjedan u svoju riznicu dodao novih više od 24.000 komada, povećavši svoje udjele na preko 4,16 milijuna Ethera ili oko 3,45% ponude u opticaju. Treba reći kako podaci tvrtke Glassnode pokazuju da je Ethereum mreža ovog mjeseca dodala otprilike 4 milijuna novih aktivnih adresa, čime je mjesečni ukupan broj porastao na 8 milijuna. Također, prema najnovijim izvješćima, staking na Ethereumu dosegao je novu rekordnu razinu i sada čini gotovo trećinu ukupne ponude Ethera. U tom je kontekstu zanimljiv i ovaj nesrazmjer koji kaže da je 2,5 milijuna Ethera na čekanju za ulazak u staking. Vrijeme čekanja je gotovo 44 dana. S druge strane, izlazak čeka tek 15.000, a vrijeme je svega 6 sati. BNB je u tjednom plusu 3,9% sa cijenom od $929. Vrijedi spomenuti da je BNB Chain završio svoje 34. tromjesečno spaljivanje coina, kojim je uništeno približno 1,37 milijuna BNB-a u vrijednosti od $1,29 milijardi. Ovaj događaj označava prvo planirano smanjenje ponude mreže u 2026. godini. Spaljivanje se dogodilo dan nakon što je BNB Chain završio svoj Fermi hard fork. Ta je nadogradnja smanjila vrijeme proizvodnje bloka sa 0,75 sekundi na 0,45 sekundi. XRP u tjednom minusu 3,6% sa cijenom od $2,04, a Sol je rastao za isti postotak i ruke mijenja po $161. Top 10 ljestvicu zatvaraju TRX, čiji je blockchain sada potpuno integriran u Metamask s plusom od 3,3% i cijenom od 30 centi, i Doge koji je u padu 3,9%, a ruke mijenja po 13 centi. Od najvećih svakako treba spomenuti i Monero, koji je skočio na 14. mjesto po tržišnoj kapitalizaciji i u srijedu postigao svoj novi rekord od $797. Što se vodećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, njih predvodi Dash sa čak 138% rasta, a slijedi spomenuti Monero, pa potom PanFun, Internet Computer te Sky. Najveći su tjedni gubitnici Litecoin, Pol, Midnight, Ondo i Algorand. I stigli smo do kriptoanalize Dejana Rogulje s YouTube kanala Kriptoevolucija. U svojoj rubrici Dejan između ostaloga objašnjava zašto je bitno to što je Bitcoin posjetio i probio liniju od $95.000. Otkriva koje cijene BTC treba braniti kako bi on ostao bullish, ali i koji su sljedeći ciljevi ako vodeći kripto nastavi rasti. Dejane, izvoli. Pozdrav svima. U prošlom našem susretu smo govorili o dvije ključne cijene koje će odrediti smjer kretanja Bitcoina. Odnosno, jedna je bila prema dolje, druga je bila prema gore. I rekli smo da onu koju prvu Bitcoin posjeti, da će vjerovatno nastaviti u tom smjeru. Te cijene su bile oko 84-85 tisuća američkih dolara prema dolje, što smo sada označili crvenom linijom, dok smo žutom linijom označili onu prema gore, oko 94-95 tisuća američkih dolara. I upravo nju je Bitcoin prvu posjetio i probio, što je bilo i u našim očekivanjima. Idemo sada vidjeti koje cijene Bitcoin treba braniti da bi ostao bullish, te koje su ključne cijene prema gore, odnosno idući ciljevi za cijenu Bitcoina ako nastavi rast. Za početak, ono što želimo da bi Bitcoin gledali bullish očima je da
nastavlja zaključivati dnevne, a onda i veće vremenske intervale kao što su tjedni iznad 94.000 američkih dolara. To bi bio itekako dobar znak. U slučaju da padne ispod, ono što svakako mora braniti jest ova cijena ovdje, cca 90.000 američkih dolara, što je sada vidite da je označeno ovom isprekidanom žutom linijom. Dakle, to ne bi bilo jako bullish, ali još uvijek bi davalo neku nadu. Ono što nikako ne želite ako ima imalo bula u vama, da Bitcoin počne zaključivati cijene ispod ove dvije navedene, 94, a onda i 90, i posjeti ovdje ovu crvenu oko 84.000 američkih dolara. Zašto? Onda će se ovo pokazati kao jedan lažni rast, kao jedan fake out i vrlo vjerojatno će probiti iz tog pokušaja i nastaviti svoj put prema nižim cijenama. Idemo sada ove cijene još potkrijepiti sa određenim indikatorima, pa za početak uključimo volumen i ono što bi svakako vam htio skrenuti pažnju, da smo ovaj proboj od 94.000 američkih dolara imali uz povećani volumen. To je dobar znak. Ono što ću još sada uključiti jesu glavne prosječne cijene. Ne zaboravite da gledamo dnevni prikaz cijene. Svaka ova svijeća predstavlja interval od jednog dana, tako da će sve ove prosječne cijene biti i bazirane na danima. Pa ćemo redom uključiti 50-dnevnu prosječnu cijenu, označili smo je zelenom linijom, 100-dnevnu prosječnu cijenu i 200-dnevnu prosječnu cijenu. Ne brinite, sve će one sada dobiti i smisao. Kao što vidite, upravo ova linija, odnosno ova cijena oko 90.000 američkih dolara se baš i poklapa sa 50-dnevnom prosječnom cijenom, koju vidite kako je Bitcoin upravo respektirao u nekoliko ovdje navrata i odbio se gdje? Točno ispod 100-dnevne prosječne cijene, koju nije uspio probiti, ali se nije niti jako odbio od nje, što je dobar znak. No još je ovo sve daleko od nečeg super pozitivnog, ali eto, i to su već dobri pomaci ako ste naravno bull. Ono što je idući potez, odnosno ono što je idući cilj za Bitcoin, jesu cijene od 100.000 američkih dolara i onda upravo ova 200-dnevna koja je negdje oko 106.000 američkih dolara. Sada ću vam objasniti zašto. 100.000 američkih dolara ne treba biti ni previše opisivati, psihološki važna cijena, ali i ako pogledate lijevo, vidjet ćete ovdje da se pokazala kao izuzetno dobra podrška u ovom razdoblju za cijenu Bitcoina. Tako da iz te strane tu cijenu treba respektirati. Ako i kada Bitcoin probije tih 100.000 američkih dolara, najveći zalogaj za Bitcoin je upravo 200-dnevna prosječna cijena koja se nalazi na oko 106.000 američkih dolara. Nju Bitcoin jako voli često testirati i odozgora i odozdola. I normalno kad ju je jednom izgubio još početkom 11. mjeseca, vrlo je velika vjerojatnost da će istu ponovno posjetiti. I tada ćemo gledati reakciju na ovu prosječnu cijenu. Ona će nam odrediti vrlo vjerojatno daljnji razvoj ovog tržišnog ciklusa, neovisno da li ste bullish ili bearish. Prije nego se prebacimo na tjedni interval, ono što ću još napraviti jest dodati ovu cijenu oko 106.000 američkih dolara gdje nam se nalazi 200-dnevna prosječna cijena. I sada ću maknuti ove prosječne cijene kako bi imali što čišću sliku i prebacit ću se na tjedni prikaz cijene gdje svaka svijeća predstavlja interval od jednog tjedna. I tu ćemo još jednom vidjeti značaj 100.000 američkih dolara i upravo ove cijene od oko 106.000 američkih dolara. Za početak uključit ću eksponencijalnu prosječnu cijenu za 21 razdoblje ili ti
EMA 21 i pogledajte ovo. Pogledajte koliko se cijena približila upravo 21 EMA, ali i s druge strane vidimo da je trenutno ta cijena na oko 98.500 američkih dolara, što je prilično blizu oko 100.000 američkih dolara. Tako da ova zona će biti vrlo, vrlo važna i neće biti jednostavna za probiti za cijenu Bitcoina. No ako i kada Bitcoin probije tu cijenu odozdola i počne od nje raditi podršku, rekli smo oko 106.000 američkih dolara da nam je važna. Zašto? Pogledat ćemo opet lijevo i otići tamo još u 2024. i 2025. odnosno vrhove iz 12. mjeseca 2024. i 1. mjeseca 2025. gdje vidite da upravo tu cijenu nisu uspjeli zaključiti, odnosno koliko je to bila teška zona za njih za probit. Kako bi rezimirali ovaj naš susret, prebacio sam opet na dnevni prikaz cijene kako bi vam mogao pokazati sve što je važno još na indeksu straha i pohlepe koji se veže za dnevni interval jer se to mijenja na dnevnoj bazi. Ono što je nama u ovom momentu važno jest kada će se vratiti pohlepa na tržište. Jer ne zaboravite, pohlepa kupuje, ne kupuje strah. I ono što je dobro, što smo jučer prvi put završili u pohlepi i to nakon punih 96 dana. Dakle, trebalo nam je gotovo 100 dana konstantnog straha i možda nekoliko dana smo bili samo u neutralnoj zoni i eto nas sada prvi puta u pohlepi. Danas smo opet u neutralnoj zoni, ali to je sasvim još ok. Ono što svakako ne želimo da se kod bilo kakvih manjih pomaka cijene prema dolje vrlo brzo vraćamo u strah ili u ekstreman strah. To bi značilo da tržište još nikako nije spremno. Kada je tržište u rastu i ima neki nagli pad i onda dođe u strah, taj kratkoročni strah je ništa nego onda buy the dip. Ali potpuno suprotno, ako vi imate kratkoročnu pohlepu, ona može biti samo stealth bounce ili prodaj na odbijancu. Zato ono što svakako bi volio da obratite pažnju jest da li ćemo sada napokon recimo neutralnu zonu koja je između 47 i 54 prema indeksu straha i pohlepe poštovati kao podršku, a ne više kao otpor. Jer možete vidjeti i ovdje da se ona ponašala kao otpor cijeni ovdje u 10. mjesecu prošle godine, ali i ovdje na početku 1. mjeseca u ovoj godini. Zato, po mom skromnom mišljenju, ono najvažnije je da se što više približimo cijeni od 100.000 američkih dolara i tamo se počnemo zadržavati, jer je to psihološki važna cijena i vrlo lako moguće da će se upravo tada sentiment pretvarati sve više u pohlepu. Eto, toliko od mene za danas. Hvala vam na pažnji i do nekog novog susreta. Pozdrav! Hvala Dejanu na još jednoj odličnoj analizi. A s obzirom da su privacy tokeni očito u trendu, Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj Kripto donosi pregled onih potencijalno zanimljivih projekata u tom segmentu za 2026. Dakle, Zcash i Monero su apsolvirani, pa da čujemo koji su to mogući novi hitovi. Na redu je Vedranovih 10 minuta. Pozdrav! Danas ću vam govoriti o top 5 projekata koji potiču privatnost i za koje se očekuje da će nešto napraviti ove godine. Vidimo da je privatnost velika tema, da je Monero prešao kao predvodnik tokena koji štite vašu privatnost, da je prešao all time high nedavno. Isto tako i Zcash kao veliki token u toj niši isto se bliži svom all time highu, tako da dosta se očekuje od ovih tokena. Idemo vidjeti koji su to najistaknutiji trenutno koji tu nude i nešto grade. Prvi je Railgun. Railgun je zamišljen kao projekt koji štiti usere kad rade interakciju sa, na primjer, DeFi-em,
kad vi uzmete svoju, ne znam, Ethereum adresu i gore imate neke tokene i sad to pošaljete naravno u DeFi ili u nekakve smart kontrakte da bi zarađivali neki yield. To je sve vidljivo i to je sve javno, kao i sve na blockchainu. Međutim, tu sad nastupa Railgun, oni se stavljaju kao jedan sloj između toga i ako radite interakciju bilo na Ethereumu, bilo na nekakvim L2 tipa Arbitrum, Optimism ili gdje, on vas zaštiti, znači vi ćete staviti svoje tokene u Railgun, iz Railguna će se oni deployati u te smart kontrakte i to će sve ostati nevidljivo, a zapravo je kriptografski sve provjerljivo. Railgun koristi ZK Snark tehnologiju, oni već imaju i token je vani, znači tu se nema šta farmat, evo token im ima, market cap je $171 milijun, možete ga nabaviti tu na ovim marketima, ima ga čak i na nekim ceksovima. Ceksevi inače, centraliziranje mjenjačnice inače ne vole baš projekte koje potiču privatnost, neki ceksevi ipak ga nude, ali najviše toga ima naravno na ovim decentraliziranim mjenjačnicama. Prednost mu je što znači rješava taj gorući problem što i pojedinci i ljudi, a i ni kompanije ne vole da se vide tragovi kud su sve poslali svoje novce i u šta su uložili. Od Railguna se tu može onda očekivati dodatna adopcija. Ono što je rizik naravno kao i kod svakog projekta koji potiče privatnost je da će ga regulatori polako pokušavati istiskivati ili zabranjivati, ali on nije klasičan mikser i on ne spada u neku grupu koja bi bila prva na udaru. Štiti, šilda vaše transakcije i omogućava vam da anonimno vršite transakcije sa smart kontraktima. Znači on je pogonjen od strane zajednice, decentraliziran je i jedan je od istaknutih kad govorimo o privatnosti u ovoj godini. Sljedeći nam je Aztec Protocol, to je projekt iz 2018. Oni su već skupili preko $170 milijuna za svoj razvoj. Kod njih je važno da su krajem prošle godine imali token sale i da je taj njihov token koji je u pripremi već rasprodan, a očekuje se da će početkom ove godine izbaciti token. Mreža je već vani, znači glavna mreža mainnet je već živa, s tim da još nema potpunu funkcionalnost, ali očekuje se isto tako da će uskoro pustiti i potpunu tu funkcionalnost. Znači radi se o Layer 2 rješenju koje je zapravo platforma na kojoj će developeri raditi decentralizirane aplikacije, potpuno je posvećena privatnosti, znači moći ćete raditi interakciju s tim aplikacijama na potpuno privatan način i njihov je cilj znači da privuku developere, to im je zapravo i najveći izazov, da privuku developere da tamo počnu raditi jer nije lako preći u neko novo okruženje i početi tamo nešto graditi. Obzirom da su skupili jako puno novca, vjeruje se da će biti i uspješni u tome, dugo se već to čeka i evo ove godine izlazi, zato se od njih isto tako očekuje da bi ove godine mogli nešto značajno pokrenuti. Što se tiče airdropa, ovdje tu na ovoj stranici airdrops.io možemo vidjeti da i dalje kažu da možete eventualno probati malo farmat za taj airdrop i to tako da si napravite testnet account na njihovom testnetu i da zavrtite node i tako dalje, da onda odete u Discord. Naravno ovo sve nije ništa sigurno, nego su to neka nagađanja šta bi moglo biti. Uglavnom Aztec je jedan od većih projekata u ovom prostoru privatnosti od kojeg se dosta očekuje ove godine. Token izlazi ove godine i vidit ćemo kako će performati. Sljedeći projekt je Zama. Zama je protokol koji dolazi na postojeće L1 i 2 rješenja, a koristi tehnologiju koja se zove Fully Homomorphic Encryption ili skraćeno FHE, što omogućuje da cijelo vrijeme budu podaci enkriptirani, da nikad se ne otpakiravaju da bi se s njima nešto radilo, nego da budu cijelo vrijeme zapakirani. To je jedna potpuno nova tehnologija za koju se vjeruje da će ju aplikacije usvojiti i da će ju koristiti da bi zaštitile svoju privatnost kako za projekte, kako za kompanije, tako i za krajnje korisnike. Vidimo, ovdje je tu objašnjeno šta je taj točno Fully Homomorphic Encryption. Ono što je važno reći da je u tijeku aukcija za token. Znači njihov token će, tu će za 6 dana i 15 sati počet će aukcija i svako može sudjelovati u toj aukciji i kupiti token. Token izlazi ubrzo, čeka se već dugo, to je projekt iz 2020. godine. Evo vidite da na Twitteru imaju 290,000 followera, nije malo. Znači da dosta su popularni, puno ljudi ih prati. Ovdje kaže da su skupili već $73 milijuna u seriji A fundinga od raznih fondova, između ostaloga i fonda koji stoji iza Filecoina. Filecoin je jedna velika mreža za
storanje fajlova. I evo, očekuje se da će token biti launčan sa fully diluted value na $55 milijuna. Taj token će se launchati na platformi CoinList. Što se tiče airdropa, ne očekuje se neki airdropi, nego će glavna distribucija tokena biti kroz ovaj sale koji smo spomenuli. I od nedostataka kažu da ipak imaju nekih visokih hardverskih zahtjeva da bi radili, tako da trebaju poraditi na tome, to još uvijek nije do kraja riješeno. Ovo sve što vam govorim svakako nije nikakav financijski savjet, svako za sebe mora procijeniti i napraviti nekakvu analizu toga šta će uložiti, u šta neće uložiti. Ja vam samo prenosim trendove i educiram vas o postojećim projektima i naravno sami ćete odlučiti kako ćete ulagati. Sljedeći je Arkium. Arkium je projekt na Solani. On radi na tome da napravi novi standard za sve tokene koje izlaze na Solana blockchainu, da budu fokusirani na privatnost, odnosno da čuvaju vašu privatnost i anonimnost. Znači, do sada ste imali brdo tokena i svaki dan izlazi stotine tokena na Solani. Oni nemaju nikakve te funkcije što se tiče privatnosti, kao i drugi blockchaini. Ovaj Arkium radi na tome upravo da napravi novi standard po kojem bi mogli izlaziti tokeni i da svi ti novi tokeni, a onda i aplikacije, DeFi i koje kakve razne druge aplikacije koje se rade na Solani, da u njih sve bude po defaultu ugrađeno to da budu privatni i da se ne može trekat, da se vidi šta je ko slao i gdje. Na Twitteru ih prati 120.000 ljudi, što nije zanemarivo. Trenutno su u testnet fazi. Što se tiče airdropa, mislim da oni koji će sudjelovati, koji su nešto deployali možda ili neki developeri ili oni koji su sudjelovali u radu na testnetu, možda će dobiti neki airdrop. Nisam našao neke egzaktne podatke. U svakom slučaju možda je pametno malo se pozabaviti sa tim testnetom i napraviti neki testni account i vidjeti po njihovim communityima šta se eventualno farma. Ono što je neki ograničavajući faktor za njih je to što su samo na Solani, znači nisu na najpopularnijim chainovima. Glavna mreža i token se očekuje u prvom kvartalu ove godine, još se ne zna točno kada, ali ne bi trebali još dugo čekati da vidimo da izađe i token i da vidimo kako će se ponašati na tržištu. Koliko sam uspio vidjeti, dosta se priča o njima i isto su tako u fokusu, pogotovo sad u zadnje vrijeme kad je ta privatnost strašno došla u fokus. Evo, oni su jedni od ovih koje bi istaknuo da ih valja pratiti u 2026. godini. Konačno imamo Zano, to je L1 projekt, znači poseban novi blockchain, isto tako fokusiran na privatnost. Njemu je token već vani, evo vidite ovdje da je lansiranje još 2019. Trenutno je blizu vrha, $10, market cap mu je, pa rekao bi čak skromnih $150 milijuna. Možete ga nabaviti, evo tu vidimo na Maxi-u i ovim nekim drugim ceksovima, uglavnom samo je na centraliziranim mjenjačnicama dostupan. Kod njega je zanimljivo to što koristi Ring Signature, znači isto onu tehnologiju koju koristi i Monero, ali on to još kombinira s nekim drugim tehnologijama. Ovo mu je stranica, ovdje možete vidjeti koji su sve projekti, šta sve on nudi i koji su sve projekti grade na njemu, ima tu i marketplace i tako dalje. Open source kripto projekt i ekosustav sa privatnošću koja je namijenjena za poduzeća. Naravno, oni se tu fokusiraju i na decentralizirane aplikacije i na ove, recimo, skrivene asete. Zanimljivo je da oni u suradnji sa ovim tu Zebek Network omogućuju korisnicima da koriste kripto preko svoje kreditne kartice, a da niti kartičarska kuća, niti prodajno mjesto nemaju uvid u vaš kripto, odnosno ne mogu vidjeti koje je vaše stanje i šta ste sve radili. Na taj način vam se dodatno čuva privatnost i ovo je njihov zanimljivi jedan iskorak u taj svijet kartičarskih kuća i trošenja preko kartice. Na Twitteru imaju 78.000 followera, što je solidno, a što se tiče airdropa, mislim da tu nema nekih mogućnosti više, obzirom da je token već dugo vani, nisam vidio da rade nekakve akcije, niti sam vidio da neko farma airdrope, niti da postoji mogućnost za airdrope. Ovo bi bilo ukratko ovih top 5 projekata u ovom segmentu koji se tiče privatnosti, na koje treba obratiti pozornost ove godine i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav! Puno ti hvala, Vedrane, na ovoj detaljnoj prezentaciji. A hvala i vama na pozornosti, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan. Vidimo se za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. A do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Kriptoversa.